Dobro, piše da oteti sunce sja. Može. Kad oblaci nadviju se gusti, vidi ti zaspe tama, da dime Isus iz usti, jer nisi nikada sama. I nestaće crne tmine, jer tvoja vjera zna, kad Bog taj zastor skine, da opet je sunce sja. Amen. Vijek, vijekova, amen. Svarno, utišno, Snižana, jeste se ti još tvoja javila i nisi, a i sam da sam pogrešno vidio dobro, jer sam mislio da će Snižana neki talent ovako pokazati u pjevanju ili recitaciji. Dobro, pri kraju smo programa, no još nije kraj. Evo, želim još podijeliti nekoliko obavijesti i vjerujem da ćemo se u ovom prostoru ponovno sastati za mjesec dana. Sad ne znam, brate Davide, da li bi ti htio podijeliti što ti je na srcu za možda idući susret, čisto kao razmišljanje, da to ostavimo. Ne, neka to ostavimo. Dobro, neka to ostavimo. Nije sigurno. Dobro, dobro. Dakle, vjerujem da ćemo se sastati za mjesec dana, pa vjerujem da ćemo se sastati svaki mjesec, barem ovako da jedni druge ohrabrimo, sve dok naš Gospodin Isus Krist ne dođe. Ako želite primati ovaj naš bilten, ili ima neko bilo u ruci, samo da pokažem. Evo, ko će mi prvi dodati? Renata je bila najbrža, bravo. Renata, vidiš, ti si nam bila brza. Dakle, tjedni bilten, odnosno molitveni bilten, počeli smo ga izdavati od prije nekih nekoliko dana. I vjerujem da ćemo svaki mjesec, kako ide dolina blagoslova, vjerujem da ćemo isto tako tiskati ovaj mali bilten koji je informativan i poticajan na molitvu. Ako ga želite primati poštom, onda se može